Dobar večer, poštovani gledatelji u Otvorenom. Hrvatski liječnici čine čuda unatoč njihovu nedostatku i odlasku u prekovremenom radu. Hrvatski liječnici pomiču granice medicine, nižu uspješne zahvate i u samom su vrhu svjetske medicine. Razvajanje blizanki, mala Maša rođena sa samo 450 grama, prišivanje noge, uspjesi u transplantaciji samo su neki. A iz operacijskih dvorana večeras nam je u goste stiglo šest vrhunskih liječnika. Oni su profesor dr. Darko Hudi, pročelnik Zavoda za neurokirurgiju KB Dubrava. Dobro večer, dobro došli. Dobro večer svima. Docent dr. Stjepan Višnjić, pročelnik Zavoda za dječju kirurgiju Klinike za dječje bolesti Zagreb. Dobro večer. Dobro večer. Profesor dr. Dragan Primorac, predsjednik upravnog vijeća specijalne bolnice Sveta Katarina. Dobro večer. Docentica doktorica Ruža Grizelj, pročelnica Zavoda za neonatologiju i neonatalnu intenzivnu medicinu KBC-a Zagreb. Dobro večer. Dobro večer. Primarius doktor Branislav Kocman iz klinike za kirurgiju KB Merkur. Dobro večer. Dobro večer. I docent primarius Dinko Vidović, klinika za traumatologije KBC-a Sestre Milosrdnice. Dobro večer i vama. Dobro večer. A uvodni prilog u emisiju pripremila je Nataša Ban. To koljeno mi se stalno puno s tekućinom. To je bio najveći problem. Znači, čim potrčem do slovce, 200-300 metara pretrčem na tracima, 3 minutu dosta je bilo, koljeno bukne i onda idem na punktiranje tog koljena. Jednostavno, problem je ključni bio problem oštećenje te hrskavice. Često sam išao po raznim poliklinikama i u Zagrebu i vani. Tada je bilo popularno onaj PRP. PRP metoda, znači izvade moju vlastitu krv, stave u nekakav, ja ne znam kako bi ja to vam objasnio, nestručno, u neki kao mikser pa nešto odvoje iz te krvi i onda vrate praktički moju vlastitu krv vlada u koljeno. Međutim, toga nikakvog efekta nije bilo. To je nešto, vjerujte mi, skuplje pita tepsije. To sam se naplaćao sam se toga, međutim, to mi zaista ništa nije pomoglo. Ono što je našem proslavljenom sportašu pomoglo bilo je liječenje matičnim stanicama u bolnici Sveta Katarina pod vodstvom Dragana Primorca i nije bio jedini. 85% tih pacijenata godinu dana nakon aplikacije mezenhimalnih matičnih stanica se osjeća izvrsno. Vratilo se normalnim aktivnostima, pola njih je i u sportu. Nemojte zaboraviti da su to svi pacijenti koji su bili kandidati za protezu. Matične stanice vade se iz unutarnjeg dijela trbuha, pročišćavaju i direktno apliciraju u koljeno. Zahvat traje 45 minuta i nakon 2 sata pacijent može kući. Ja sam to ponovio prije otprilike godinu dana, fenomenalno se osjećam, opet trči normalno, ne puni se koljeno tekućinom. Ja ću to opet ponoviti. Ispred ostrožnosti svake 2 godine raditi i s time se mora, pomirio sam se da to radim i to je super. Znači, to zamjenjuje praktički, de facto mi to zamjenjuje nekakvu ugradnju umjetne hrskavice, umjetno koljeno, bilo šta. Proljetos je tim KBC-a Zagreb izveo jedan od najzahtjevnijih medicinskih zahvata, razdvojio sijamske blizanke. Bile su spojene u području trbušnih organa jetre, odnosno donjeg dijela prsnog koša. To je tek druga takva operacija u svijetu i jedina u kojoj su obje bebe preživjele. Sama operacija trajala je 15 sati. Zamislite si organizaciju gdje imate 2 djeteta na jednom operacijskom stolu sa 25 ljudi, prostoriji koja inače ima 6-7, gdje iz svakog djeteta izlazi desetak različitih žica vodova, od kojih u svakom trenutku morate znati i svi da ne dajete krivome nešto. Služio sam se malo matematikom, geometrijom, malo sam radio razne modele da vidim u stvarnosti, pokušam što vjernije rekonstruirati situaciju na curicama. Nedavno je drugi rođendan proslavila djevojčica Maša, koja je pri rođenju imala samo 450 grama i bila veličine dlana. Veliki je borac, stvarno se od prvog dana, od kad se rodila, borila i izborila. Jako je živahna, puno plače. Da bi je spasili, udružili su se liječnički timovi 3 zagrebačkih bolnica i napravili medicinsko čudo. Prošla je 2 velike abdominalne operacije, prošlo je lasersku operaciju oka, prošlo je kateterizaciju srca i prošlo je 150 dana intenzivne njege. Transplantacijski program u Hrvatskoj na svjetskom je glasu. Dobro je to koordiniran sustav, od doniranja organa pa do transplantacija. Točno prije 2 godine, tada 4-godišnjoj Riti uspješno je presađeno srce. Pola godine ga je čekala, stiglo je iz Beča vladinim zrakoplovom. To znači da vi morate odletiti negdje na neku destinaciju, vratiti se nazad, izvaditi srce
i ugraditi ga unutar 3 do 4 sata. Treba se zahvaliti Vladi, treba se zahvaliti MUP-u koji nas je pratio sa plesa pod svjetlima i rotirkama. Prošli smo kroz sva moguća crvena svjetla. Danas je Rita zdrava djevojčica. Šta imaš novo? Srce. I kako kuca novo srce? Dobro. Zahvaljujući uhodanom sustavu, tisuće su ljudi dobile priliku za novi život. Ovom je bolesniku treći put transplantiran bubreg. Izvanredno se osjećam i baš je dobro. Sve je prošlo kako treba. Kad je operiran, u roku od 36 sati još je 6 pacijenata dobilo novi bubreg. Bilo je doista uzbudljivo. Evo, mi smo u nizu otransplantirali 7 transplantacija bubrega. Bubrezi su dolazili naravno svi iz Eurotransplanta, 3 iz Njemačke, 1 iz Belgije, ostali iz naših centara. Krajem prošlog ljeta Martina Dir, 24-godišnja medicinska sestra zaposlena u MORH-u, u strašnoj prometnoj nesreći ostala je bez noge. No zagrebački liječnici uspjeli su joj nogu prišiti i opet hoda. Noga je sad odlično, ali bila je gadno, kost bedrena je ispala sa pola koljena i uspjeli su spasiti. Poslužili smo se presadkom njezine lisne kosti s druge noge, tako da smo ga umetnuli kao u žlijeb i fiksirali zajedno s njezinom kosti kako bi on preuzeo prehranu kosti, cijeljenje i kasnije remodeliranje. Najsvježiji uspjeh, neurokirurški tim u KB Dubrava, 10-godišnjaku koji je zbog rijetke bolesti postao nepokretan, ugradio je duboki stimulator mozga i samo 3 mjeseca nakon operacije dignuo ga na noge. Ta stimulacija je kao trigger da se omogući da mišići mogu slijediti naredbe njegove. Očekujem da se on gotovo usamostali, jel da? Ja očekujem, već sad to izgleda, ali očekujem da on bude dječak koji ima sve šanse životne kao i svi drugi dječaci. Duga je lista vrhunskih rezultata jednako vrhunskih liječnika. I dok sindikati zdravstva upozoravaju da dugovi bolnica izmiču kontroli, a liječnici i medicinske sestre nezadovoljni statusom i plaćama napuštaju zemlju, ovi primjeri pokazuju da se trudom i znanjem onih koji ostaju još uvijek može napraviti korak dalje. A na Facebook stranici HRT Otvoreno večeras vas, poštovani gledatelji, pitamo imaju li naši vrhunski liječnici ugled kakav zaslužuju. Neke od komentara, kao i uvijek, pročitat ćemo pri kraju emisije. Profesore Hudi, krenut ćemo s vama. Vidjeli smo u prilogu ovaj posljednji slučaj sa ovim dječakom koji je prohodao. Priču smo večeras objavili u Dnevniku. Je li to bio težak zahvat? Pa to je zapravo zahvat kod operativni zahvat je zapravo najteže postaviti dobru indikaciju. Znači, da li se odlučiti za tu duboku mozgovnu stimulaciju gdje se elektrode zapravo građuju pod velikom preciznošću, na milimetar preciznosti, u točno određenu točku u mozgu, ali je odluka uvijek u kirurškim strukama napraviti dobru valjanu indikaciju. Da li je to bolest kod koje možete pomoći da u tu, baš tu jezgru, koja se zove globus pallidus, ako stimulirate tu jezgu, da li ćete dobiti uspjeh. Mi smo radili prije 4 godine sličnog pacijenta sa istovjetnom bolešću. Mm-hmm. Imali smo uspjeh unatoč tome što su literatura govorila o tome da duboka mozgovna stimulacija kod takve vrste distonije nije baš jako uspješna. Mi smo tada imali uspjeh, to smo objavili u literaturi i ovdje smo nekako nadahnuti tim uspjehom napravili isto tako stimulaciju, ali sada kod 10-godišnjeg dječaka. Da, to je drugi slučaj ovakvog tipa distonije. Jel? Da, inače, radimo dosta distonija, ali ova je distonija koja je posebno genetski obilježena. To oni obilježavaju sa DTY6 distonija. I ovaj, takva distonija je ovaj puta, i to je najmlađi pacijent sa distonijom, da je ugrađena duboka mozgovna stimulacija, općenito najmlađi pacijent kod kojeg smo radili takvu vrst zahvata. Mi smo danas objavili priču, kada je taj zahvat izveden? Prije 3 mjeseca, to znači da od duboke mozgovne stimulacije očekuje se nekakav vrh uspjeha tek za jedno 6 do 8 mjeseci. Ali dobro, teče oporavak. Oporavak ide dobro i to je dobar pokazatelj, on je bio potpuno dječak nepokretan, njega je morao otac, odnosno roditelji su ga pokretali u krevetu da se može okretati. Sada on može samostalno sjediti, samostalno ustajati iz kreveta, može samostalno stajati
i uz jednu nježnu pomoć može početi hodati. Da. Za 6 mjeseci što očekujete? Stvarno očekujem da se napravi potpuno osamostaljenje, da može samostalno hodati bez tuđe pomoći. I zapravo ja očekujem, odnosno priželjkuje cijeli tim, da jednog dana kad hoda ulicom, da niko ne primjećuje da ima jednu bolest koja je dosta teška. To je ta distonija koja zapravo urušava kvalitetu života bitno kod takvih mladih pacijenata. Koliki je izazov za vas bio u trenutku kad ste se odlučili da ćete napraviti taj zahvat kod tog 10-godišnjeg dječaka? S obzirom da je drugi slučaj, ali najmlađi pacijent. Da, i to je moj najmlađi. Ja nisam dječji neurokirurg. Znači, rijetko operiram djecu, ali operiram onda kada naš tim može napraviti tu operaciju, duboku mozgovnu stimulaciju. Mi radimo u KB Dubravi, ne radi druge ustanove, prema tome prihvaćamo i takve pacijente. Izazov je veliki zato što, možda je to subjektivno osjećaj, ali ja sam otac 4 djece. Prvi pacijent je bilo slično godište kod jednog mog starijeg sina, ovaj je slično godište kod mog najmlađeg sina, i onda čovjek uvijek gleda patnju roditelja, mogućnost tvoju, da li možeš pomoći, onda imaš veliku volju, veliki poriv i motivaciju da pomogneš na najbolje što možeš, da se desi nešto što je svima onda jako ugodno, pogotovo samom djetetu. I mi ne treba zaboraviti, mislim, ljudi krivo shvaćaju, ali djeca su jako, jako svjesna svoje težine, svoje bolesti. Koliko god mi mislimo da nisu, to je krivo zapažanje. To je čak i Epstein, dječji neurokirurg, opisao u svojoj knjizi koja je naslova Ako doživim 5 godina, tako je naslov te knjige, gdje on opisuje da ta djeca itekako dobro znaju težinu vlastite bolesti. Doktor Višnjić, vidjeli smo i u uvodnoj reportaži mala Maša, rođena je 22.12.2017. Dakle, sada je proslavila drugi rođendan. Kako je njezino stanje? Što se tiče ovog abdominalnog dijela, potpuno u redu. Neurološki se isto jako dobro razvija, tako da mislim da cijeli tim može biti više nego zadovoljan. Prije ovog zagrebačkog slučaja 2 takve operacije su bile, ako se ne varam, u Engleskoj i Njemačkoj. Kakav je onda za vas bio izazov spašavati Mašu? Pa u trenutku kad smo mi to operirali, mi nismo znali, nismo imali vremena puno tražiti po literaturi šta se dešava. To je bilo 30.12. u dežurstvu, bebica je stigla hitno i na svu sreću bila je vrhunska dežurna ekipa, tako da Maša je uspjeh cijelog tima, i to cijelog tima stvarno vrhunskih stručnjaka, anestezijologa, intenzivista, pedijatra, neonatologa, komplementarnih struka koje su dolazile operirati u Klaićevu. 3 bolnice su surađivale zapravo. Stigla je sa neonatologije Vinogradska, uskočili su kolege oftalmolozi sa Rebra. A čujte, koji je svaki vrhunski rezultat? Treba skupina ekstremnih profesionalaca koji imaju znanje, vještinu, iskustvo i moraju donositi ovo što rekao kolega Hudi, prave odluke u pravi trenutak. Pred Mašom postoji li još jedan zahvat ili je to to? Što se tiče ovog abdominalnog dijela, ono je potpuno u redu. Potpuno u redu, iako je izgubila značajni dio crijeva zbog višestrukih perforacija, mi smo uspjeli rehabilitirati, tako da sa onim ostatnim dijelom crijeva ona sasvim funkcionira, sve svoje kalorije uzima na usta i raste primjereno, tako da taj dio je zapravo riješen i šanse za njene komplikacije nisu ništa veće nego kod druge djece. Kakav je osjećaj bio za vas kao liječnika? Rekli ste da su ju doveli u Klaićevu bolnicu. Prije toga 2 takva slučaja u svijetu i sad vi morate odraditi i 3. A gledajte, tu su zapravo odluke prilično lagane. Tu nismo imali šta izgubiti. Da nismo odmah uletili, reagirali promptno i brzo, nikakve šanse bebica ne bi imala za preživjeti. Ovako je bilo prilično neizvjesno prvih 4-5 dana, ali onda kad je krenulo, onda to su bile nekakve prve naznake da bi bebica mogla ostati. I onda je bilo, ovo čuli ste u najavnom prilogu, 150 dana borbe u intenzivnoj, 2 puta dnevno sastanak kolegija, revizija svih naših odluka, da li su terapijske smjernice dobre, hoćemo li šta mijenjati. I taj dio medicine je izuzetno, izuzetno važan. Ovaj dio samih manuelnih vještina, da ono što se odlučite provedete, je vrlo bitno,
ali same odluke su gotovo jednako važne. Uh-huh. Doktorice Grizalj, KBC Zagreb, drugi slučaj u svijetu razdvajanja blizanki. Koliko dugo ste se pripremali za taj zahvat? Nije to drugi slučaj razdvajanja blizanke u svijetu. Sijamski blizanci se razdvajaju. Međutim, ovaj slučaj je specifičan po nekim njihovim karakteristikama. A to je, oni su dakle bile spojene donjim dijelom prsne kosti. Imali su zajedničku jetru i jedan veliki dio crijeva su dijelile. I ono što je bilo što je cijeli slučaj komplicirao je njihovo prijevremeno rođenje. Dakle, one su rođene 2 mjeseca prijevremeno. One su zajednički težile kao jedno zdravo terminsko novorođenče. A imale su jedan vrlo rijedak slučaj nebalansiranog miješanja krvi. Dakle, njihovi krvotoci su bili spojeni široko u toj zajedničkoj jetri, što ih je životno ugražavalo. Jedna blizanka je razvijala progresivnu bubrežno zatajenje, dok je druga bila u stvari preopterećena i prijetila je zatajenje srca. Mm-hmm. Mi nismo imali puno vremena za razmišljanje, nažalost. One, osim što su znači bile prematurusi, dakle nedonošadi, imali su tu komplikacije i nezrelosti pluća i crijeva. Znači, i ta prijeteća, u stvari životna ugroza zbog nebalansirane cirkulacije, nije nam dala puno vremena za razmišljanje. Mi smo na svu sreću to pravovremeno prepoznali, dijagnosticirali i one su i odlučili smo se na rano zatvaranje, dakle u 45. danu njihovog života. Koliko liječnika je sudjelovalo? To ja mislim da bi dosta dugo trajalo kada bi nabrajala, ali tu su bila znači 2 kirurška tima tijekom same operacije koja je trajala, kao što znate, 15 sati. Kondicioniranje njihovo za tako mutilirajuću operaciju je trajalo 45 dana. Tu je bila cijeli tim subspecijalista, neonatologa, pedijatara, ali i pedijatara drugih specijalnosti. A onda iza samog razdvajanja slijedilo je još 5 operacija, jer je trebalo zatvoriti trbušnu stjenku, što je izvedeno odlično, bez ikakvih komplikacija, i ti ožiljci izgledaju, pa praktički ja mislim da nakon nekog vremena se možda će se tek i nazirati. A nakon operacije razdvajanja slijedilo je praktički još 7 mjeseci liječenja, znači da bi otpustili djecu kući kao zdravu. Kako su danas? One su danas, evo sad će ubrzo proslaviti prvi rođendan, iako ih mi korigiramo, pa kažemo, obzirom da su rođena 2 mjeseca prije vremena, korigiramo ih na 10 mjeseci. One se već dižu na noge, pužu na veliko i polako čine prve korake. Dakle, oni su potpuno zdrave. S obzirom da ste objasnili, dakle, radi se o jednom rijetkom slučaju razdvajanja. Je li točno da su i neki drugi liječnici iz drugih zemalja htjeli doći, ali eto, niste ih stigli pozvati s obzirom da ste se žurili sa operativnim zahtjevom? Nema mnogo ustanova u svijetu koje se mogu pohvaliti uspješnim razdvajanjem sijamskih blizanaca, i zbog složenosti samog zahvata i potrebe za visoko kvalificiranim kadrom nije neobično da se takvi zahvati mogu raditi samo u vrlo velikim kliničkim bolničkim centrima. Naprimjer, jedna Švicarska je u zadnjih 30 godina uspješno razdvojila samo 2 para sijamskih blizanaca. Mm-hmm. Bilo je prijedloga da djecu uputimo na razdvajanje u inozemstvo. Međutim, mi smo jedan vrlo dobro uigrani tim i u našem zavodu se godišnje otprilike obavlja između 100-150 vrlo složenih kirurških zahvata na novorođenčadi. Mm-hmm. Dakle, mogli bi reći gotovo svaki drugi dan. I ta, u stvari, to iskustvo našeg tima, i kirurga, i anestezijologa, i nas pedijatara, i radiologa i mikrobiologa, dakle cijele visokog, znači širokog spektra medicinskog kadra, je u stvari omogućio da i ovaj zahvat
eto po prvi put da bude uspješno ostvaren i kod nas u Hrvatskoj. Idemo na još jedan slučaj, doktore Vidoviću. Čuli smo za prometnu nesreću koja se dogodila u jesen u kojoj je stradala medicinska sestra 24-godišnja Martina. Svi su mislili da će izgubiti nogu, međutim, vi ste je spasili. Mada na početku rekli ste u prilogu da smo prišili nogu, moramo malo pojasniti o čemu se točno radi radi gledatelja. Dakle, pacijentica je zadobila otvoreni prijelom bedrene kosti, patele i otvoreni prijelom potkoljenice, s tim da je distalne 2/3 ili ako hoćete donje 2/3 natkoljenice doslovce izletjelo van na cestu zajedno sa koljenom. Naravno uz rupturu i svih ligamenata koljena. Moram priznati da smo malo po prijemu pacijentice ostali zatečeni njezinim relativno dobrim općim stanjem i ekstenzitetom i bizarnošću ozljede. Doista takav slučaj nismo našli ni u literaturi da je opisana, mi sami ga nismo vidjeli, mada vidimo razne teške vrste ozljeda. Problem je bio taj što je taj dio kosti, dakle sa kondilima, sa hrskavicom, sa kompletnim koljenom bio izrazito kontaminiran stranim tijelima sa svim pozitivnim mikrobiološkim uzorcima i takav segment ogroman i nenadoknadiv s bilo čim drugim, a isti ne smijete vratiti u pacijenta jer ćete sasvim sigurno završiti s infekcijom i komplikacijama kao što su sepsa i slično, onda bi natkoljena amputacija, nažalost, bila jedini izlaz. Mm-hmm. Dobra stvar u svemu tome je činjenica da u kliničko-bolničkom centru Sestre Milosrdnice pri klinici za traumatologiju imamo jedinicu banke tkiva. Mm-hmm. Budući da nismo imali gotovo rješenje u rukavu, niti postoji algoritam za zbrinjavanje takvih ozljeda, imali smo vremena takvu kost bankirati u banci tkiva gotovo 2 tjedna, odnosno točnije 16 dana. I za to vrijeme smo pripremali meka tkiva pacijentice koja su izrazito bila traumatizirana i samim tim dodatni razlog da se ne ide u primarni operacijski zahvat i da je u banci tkiva uspješno dekontaminiramo. Ovom prilikom se naravno zahvaljujem kolegicama Zekušić i doktorici Skoko koji su odradili taj sjajni dio posla i omogućili uopće da se nastavi dalje s rekonstrukcijskim zahvatom. Koliko operacija je prošla Martina? Za sad samo tu. Samo tu operaciju, jednu. Da. Još čeka? Očekuje još jedna operacija, artroskopija koljena, jedan manji zahvat kojim ćemo riješiti prirastlice u koljenu i još optimalizirati kretnje u koljenskom zglobu. Mm-hmm. Kako je ona danas? Kolegica Ruža Ištu koja prati medicinu rekla mi je da ju prati na Facebooku. Da, da ona je dobro, kreće se uz pomoć pomagala, ortozu više nema, ali se oslanja na svoju nogu. Mm-hmm. Stvar je u tome da smo uspjeli dekontaminirati kost, revaskularizirati, jer taj segment kosti koji je izašao iz tijela je potpuno devaskulariziran. Samim tim de facto i mrtav. Mrtva kost ne može cijeliti, ne može se braniti od infekcije. Mi smo je uspjeli revaskularizirati presadkom njezine lisne kosti s druge noge koju smo presadili u njezinu kost i onda učinili osteosintezu, reparaciju svih ligamenata i riješili ostale frakture. To naravno ne bi bilo moguće u smislu one man show, to je bio multidisciplinarni zahvat u kojem su sudjelovali i vaskularni kirurzi, dr. Brkić iz klinike za kirurgiju KBC-a Sestre Milosrdnice i dr. Igor Blivajs sa svojim timom iz KB Dubrava. Ali vi ste sve rukovodili? Je. Složili smo dobar plan. Često je bilo pitanje kako ste se usudili ili otkud vam hrabro za takav zahvat. Jeste li vjerovali da će biti uspješan kada je Martina sa teškom ozljedom došla? Malo sam ostao zatečen ekstenzivnošću ozljede i onim što smo dobili u posebnom kontejneru sa pacijenticom. Mm-hmm, dakle, očekivali smo jedan segment dijafize, a dobili smo segment veliki sa koljenom. Dakle, jedan dio koji smo morali vratiti, a nismo znali kako. Doktore Kocman, transplantacija. Bilježimo još jedan kraj uspješne 2019. Ako se nema 109 transplantacija jetre, sveukupno ih je bilo 1463, gušterače više od 130, bubrega 710. Kako to da ostvarujemo tako iznimne rezultate i u transplantaciji? Znači, ovo su rezultati kliničke bolnice Merkur i veći su. Veći su? Da. Dobro. Mi smo... Do današnjeg dana? Ne do današnjeg, do konca prošle godine. Mi smo prošle godine ukupno napravili 113 jetara. Znači, to se odnosi na nekoliko dana prije. Mm-hmm. Praktički od Badnjaka do prije 2 dana smo svaki dan imali 1 do 2 transplantacije.
Pravili smo 4-5 transplantacija bubrega, ostalo su bile jetre. Jesmo li u samom svjetskom vrhu? Znači, transplantacijska medicina je hrvatska perjanica što se tiče medicine. Znači, ja ne znam da li postoji u Hrvatskoj uopće bilo kakav sistem te razine, znači tog opsega organizacije, kao što je, recimo, transplantacijska medicina koji bi bio u svjetskom vrhu. Možemo se usporediti možda samo sa sportašima nekima. Znači, konkretno, recimo, što se tiče transplantacije jetre, mi smo već godinama po broju transplantacije na milijon stanovnika prvi u svijetu. Klinička bolnica Merkur je najveći centar za transplantaciju jetre u Eurotransplantu. Po transplantacijama bubrega već isto tako duže vremena smo ili prvi, ili drugi, ili treći. Što se tiče transplantacije srca, isto tako smo drugi već dosta dugo vremena. Što istovremeno znači da naši pacijenti imaju najveću šansu da se transplantiraju. Jasna stvar da je osnova dobre takvog transplantacijskog programa jedan dobar donorski program u kojem sudjeluje ne mali broj ljudi. Sam postupak transplantacije, ako uzmemo i eksplantacijski i transplantacijski dio, uključuje po 40-50 ljudi u jednom postupku, tako da organizacijski je jako kompleksan taj sistem koji smo mi uspjeli razviti zahvaljujući velikom entuzijazmu svih ljudi koji sudjeluju u tome. Tako da se imamo samo ponositi s tim. Ali koliko sam čitao, bilo je puno prepreka kada ste krenuli sa time, tamo krajem 90-ih godina. Kako ste onda u tako brzo vremenskom roku postali uspješni? Bilo je prepreka, ali bilo je i puno sreće na neki način. Znači, nažalost, u Hrvatskoj se malo stvari odigrava planski i sistematično. Znači, kod nas je u kliničkoj bolnici Merkur sve to počelo sa entuzijazmom nekolicine ljudi koji su htjeli neke napraviti nešto novoga u medicini, u svojem poslu. Znači, mi smo bili abdominalni kirurzi i anestezijolozi. Mi smo krenuli sa tim programom bez drugih članova tima koji bi trebali biti. I kad smo se zakotrljali, onda su se i drugi priključili. Onda smo postali interesantni za Eurotransplant, tako da smo 2007. godine ušli u Eurotransplant, jer Eurotransplant je prvenstveno zainteresiran za višak organa. Mi smo u ono doba imali dosta viška pluća, neke srca. Tako da smo ušli u Eurotransplant i onda je to bio još jedan dodatni zamah koji je zbog ulaska u jedan organizirani sistem u kojem vi imate točno definirana pravila igre. Mi smo riješili puno naših onih hrvatskih problema u kojima ja tebi, kak buš ti i tak dalje. Tako da smo mi praktički ulaskom Eurotransplant od nekih 13 donora na milijon stanovnika praktički nekoliko godina došli do više od 30. Znači, mi smo zadnjih 6-7 godina smo prvi ili drugi zajedno sa Španjolskoj što se tiče broja donora, a jasna stvar, donori nisu samo sebi svrha, nego mi sve te donore iskoristimo. Profesore Primorac, evo sad smo čuli sve ove primjere aktualne, a vi zapravo se bavite budućnošću u medicini. Nedavno ste prvi u svijetu objavili izvrsne rezultate dvogodišnje studije liječenja osteoartritisa matičnim stanicama. Za one koji ne znaju, što to znači? Gledajte, pred otprilike 30 godina moj tim još tada u Americi je otkrio jednu mutaciju koja je relevantna bila na jednom životinskom modelu koja je dovela do jedne osteohondrodistrofije. I tada mi je hrskavica od tog trenutka bila inspiracija kao genska terapija, međutim sa više ili manje uspjeha. Onda vam se događa pred otprilike negdje 12-13 godina jedan od mojih bliskih prijatelja Antonija Tala iz uroepitelnih stanica koristeći jednu posebnu tehniku u bioreaktoru, proizvodi prvi mokračni mjehur od vlastitih stanica pacijenta. Nakon toga drugi kolega ili otac mezenhimalne matične stanice Arnold Kaplan, s kojim jako surađujem, pokazuje jednu fenomenalnu stvar, da te mezenhimalne matične stanice koje imate svagdje, možete ih imati u koštenoj srži, ovo što je za nas najzanimljivije je masno tkivo, pod kontroliranim uvjetima u laboratoriju mogu dati bilo koje tkivo. Tetivu, kožu, kost, hrskavicu, mišić i sl. Međutim, niko nije znao što se događa kad se one apliciraju in vivo ili uživo. Onda vam kreće jedna cijela serija, što je iznimno značajno kod aplikacije mezenhimalnih matičnih stanica, selekcija pacijenata. Osteoartritis je problematična bolest. Od nje oboluje negdje oko 700 miliona ljudi, gotovo 10% svjetske populacije. I taj gubitak hrskavice u konačnici dovodi do trenja kosti od kosti.
I zato je vrlo važno reći, kad dođete nažalost u onu fazu osteoartritisa 3 ili 4, kad počne boliti, a mi to ne bi željeli, mi bi željeli da imamo osteoartritis 1 ili 2, ali kako je hrskavica avaskularna, a neurogena i alimfogena, ona ne boli. I zapravo mi smo imali najteže pacijente. I oni su više manje su bili kandidati za ugradnju protezu, bilo parcijalne ili totalne proteze. Mi smo napravili tu kliničku studiju. To je slučaj s reportaže Mirko Filipović. Puno je pacijenata poput Mirka Filipovića, niz sportaša, ali i drugih ljudi čak u dobi do 80 godina. I jedna ta sjajna ekipa ortopeda, radiologa ili slično iz specijalne bolnice Svete Katarine je zapravo jedan tim od 10 ljudi. Mi smo dizajnirali taj klinički trijal na način da je aplikacija mezohimalnih matičnih stanica u periodu od godine dana kod pacijenata koji su bili kandidati za ugradnju proteze, njih 85% prema svim ortopedskim skorovima, VOMAK, KUS i slično koje vi znate, pokazala signifikantno poboljšanje prema svim kliničkim parametrima. 50% njih se vratilo u sport. Onda smo nastavili pratiti te pacijente kroz 2 godine koristeći posebnu tehnologiju, jer vi ne možete otvarati pacijentu koljeno nakon prve i druge godine zbog radoznalosti. Jedna indirektna metoda gdje smo mjerili takozvane glikozaminoglikane ili šećere u hrskavici koji se vežu na specifične proteine i daju proteoglikane, ključne molekule hrskavice. I zapravo pokazalo se da te mezohimalne stromalne stanice imaju učinak i 2 godine. Jer većina tih glikozaminoglikana bila je viša nego što je bila na početku, prije nego što je krenula aplikacija. I mi smo objavili zapravo 4 publikacije. I ja ću vam reći na kraju koji je mehanizam oko kojeg se profesor Kaplan i moja ekipa složila. Uh-huh. On je dakle, daleko jednostavniji od onoga što se predviđalo. Dakle, ta stanica, mezohimalna stromalna stanica, kad uđe u koljeno, a masno tkivo samo po sebi u 1 gramu ima 500 puta više tih pluripotentnih stanica nego koštana srž, što je samo po sebi jedno veliko otkriće, one zapravo ne mijenjaju svoj fenotip i oni ne postaju nikada hondrocit, nego imaju jedan drugi mehanizam. Oni su kao jedno skladište raznih lijekova, na primjer imunomodulatornih, protuupalnih, angiogeneski, dakle stimuliraju proizvodnju krvnih žila. Ono što je nama jako važno, to je takozvani antiapoptotički učinak, dakle sprječavaju smrt stanice. Uh-huh. I u tom trenutku vi zapravo promijenite takozvanu to cijelo okoliš u koljenu, tu upalu reducirate i hondrocitima koji su preživjeli u segmentima gdje postoje hrskavice, oni se probude i kažu pa mi smo hondrociti, moramo proizvoditi hrskavicu ili moramo proizvoditi glikozaminoglikane. I to je vrlo važno reći da se ovi rezultati odnose na one pacijente gdje su u pojedinim segmentima ostale sačuvane hrskavice. Vi kad dođete u situaciju gdje hrskavice potpuno nemate, gdje imate narušenu arhitekturu kosti, nažalost, vi ne možete iz ničega stvoriti nešto. Tamo gdje nema hrskavice, ona kao taka ne može nastati i ti su pacijenti kandidati za protezu. Mi sad ulazimo u 3. godinu i rezultate koje imamo, ja sam sad nedavno bio i u SAD-u, odlazio na Mayo kliniku za par dana i zapravo su ti rezultati koji mijenjaju paradigmu moderne ortopedije, ako imate ispravnu indikaciju. Evo kad sve ovo pričamo, što kažete? U čemu je tajna u Hrvatskoj da smo toliko uspješni? Nije tajna, mislim. Ali evo imamo neke slučajeve koji se rijetko rade u svijetu. Znam, ali to je rezultat ljudi koji su posvećeni svom poslu. Entuzijazam? To se zove i entuzijazam. S druge strane, to je i školovanje koje su završili u Hrvatskoj. Završili su gimnazije ovdje, srednje škole, fakultete u ovoj državi. Znači da su bili kvalitetni fakulteti. Neko je isto završio u mojoj generaciji, pa je recimo otišao u Sjedinjene Američke Države, napravio tamo vrhunsku karijeru. Postao jedan od vodećih kardiokirurga. Danas je menadžer jedan od najpoznatijih u Sjedinjene Američkim Državama, vrlo uspješan. Prema tome, mislim da je Hrvatska sa svojim školovanjem tada, gimnazijama i sveučilištem, fakultetom, stvorila jedno jezgro koje može dati jedne rezultate koji su respektabilni i u svijetu. Uh-huh. A onda se tu nakalemlju entuzijazam, jer mi svi smo upisali medicinu ne zbog, znam da je svima su bitni novci, jel da? Novčeke svi volimo, ali je prvenstveno motiv da kad upišeš medicinu i kad želiš biti liječnik, da onda radiš jedan posao koji je stvarno human, radiš nešto što je ljudski specifično, jer taj posao je doslovce ljudski specifičan posao. Nijedna vrsta ne brine o starijima i bolesnima. Jel da?
sve vrste u svijetu iz evolucijskih razloga to napuštaju. Međutim, nama je usađeno u našu vrstu da imamo empatiju, a liječnički poziv je baš kruna te jedne ljudske empatije gdje mi onda na taj način uživamo u poslu kojeg imamo i zbog toga smo entuzijasti, zbog toga se veselimo svakom uspjehu. Ali ima i problema, je li tako? Pa čujte, sigurno u svakom sustavu postoji problema, ali što se nas tiče u Klaviću, ja stvarno moram reći da od početka nas je sustav pratio. I HZZO i ministarstva, kad god smo došli sa konkretnim programom koji ima objašnjenje i nekakav cost benefit, nikad nismo imali zatvorena vrata, ne samo u tome. Sustav nas je pratio i u tome da nam je pružio zaista, ovo što kaže kolega Hudi, mi možda nismo mogli biti kao liječnici materijalno nagrađeni, ali oni koji su prošli strogu selekciju, koji su pokazivali entuzijazam i rezultate, su dobili priliku usavršavanja vani od različitih fellowshipa pa do prisustvovanja najvećim svjetskim kongresima. Već to da vi osjetite malo tu svjetsku konkurenciju, da probate se s njima malo pofajtati u tom stručnom smislu, je svakako nekakav motivacijski faktor da idete napred. I što se tog tiče, ja stvarno moram reći da mi u Klaićevoj imamo širokom otvorena vrata sustava da idemo napred. Doktorice Grica, kakve su bile reakcije od vaših kolega u svijetu nakon ove operacije razdvajanja sijamskih bliznica, ove komplicirane operacije? Mi imamo kontakte sa našim kolegama koji imaju iskustva u sličnim situacijama. Svi su nam čestitali, jer to je zaista, zaista velika stvar koja, kao što sam rekla, se ne može napraviti bilo gdje. Imalo je i država u svijetu koje su to u stanju izvesti do kraja. Mi smo to i publicirali i naravno da su svi su nam čestitali. Mm-hmm. Doktore Vidoviću, nakon ove operacije Martine, je li bilo ponuda da odete u inozemstvo? Ako se ne varam, školovali ste se u Njemačkoj, Francuskoj? Ja, jesam. Proveo sam dio svoje edukacije u inozemstvu. Nije nakon ovog slučaja. U kontaktima smo bili i prije ovog zahvata sa njemačkim klinikama gdje smo de facto tražili i savjet. Moja nekakva profesionalna filozofija je kad se susretnete sa jako kompleksnim slučajem s kojim nemate iskustva, da je dobro potražiti savjet od nekog drugog kolege. Ni drugdje nismo naišli na sličan slučaj, ali bilo je nekih rješenja i opcija koja su ponuđene, one su bile na stolu, ali recimo da su više išli za nekim drugim rješenjima, a ne za pravom rekonstrukcijom, pa smo odustali od toga. Mhm. Ali sve su to bile opcije koje su bile na stolu. Doktore Kocman, kada je u pitanju transplantacija, koliko klinike u svijetu traže neke vaše savjete? Pa dobro, mislim, transplantacija je opće svjetski fenomen, znači, ali, a govorimo o zapadu zemlju, znači, mi smo se učili na zapadu i tak da mi ne možemo njima neke stvari suflirati, ali postoje druge zemlje, to je istočno od nas, kojima aktivno sudjelujemo i probamo im na neki način pokrenuti programe. Znači, mi sad aktivno sudjelujemo u transplantacijskom programu u Beogradu. Uh-huh. Onda smo u Tuzli pomagali već više godina, skoro desetljeće. E sad, mi smo dalje otvoreni za niz. Kod nas dolaze, pogotovo iz istočnih zemalja, dolaze kolege na edukaciju malo gledati kako mi to radimo. Mi ipak izgleda da smo malo drukčiji od drugih. Ne? Ovi koji su, imate kolega koji su bili svigde, koji dođe i kod nas povele da mi to nekak malo drukčije radimo. Profesor Primorac, jesmo li zaista drukčiji od drugih kada je u pitanju medicina? Nisam spomenuo vaš projekt. Analizirate više od 290 gena s ciljem prevencije iznenade srčane smrti u sportaša. Da, gledajte. Genetika je moja ljubav i to je područje kojim se bavim 30 godina i imam priliku, jer znanje koje je konstantno. Ja zapravo sam na putu između Amerike i Hrvatske svih ovih 30 godina, želim implementirati u moju domovinu. Ovo što ste vi rekli, zapravo je zabrinjavajuće da 350.000 Amerikanaca godišnje doživi zastoj srca, samo ih 1% ima šansu preživjeti. Analizom svih ovih godina došli smo do 294 različite mutacije
koje vi možete jednostavnim testom staviti na jedan panel. I kod ljudi koji imaju određenu predispoziciju, bez obzira da li oni imali obiteljsku anamnezu, da li sportaši, oni su nama predmet interesa, to radimo sa Hrvatskim nogometnim savezom, imaju predmet interesa za duhu ili slično, vi možete napraviti zapravo prevenciju te iznenadne srčane smrti. Ali ono što je najvažnije, to znanje je u Hrvatskoj danas. Kao i farmakogenomika, o čemu smo pričali, paralelna analiza 111 polimorfizama za 25 gena, za 350 lijekova. Nemojte zaboraviti da svake godine vi imate 2 miliona hospitaliziranih Amerikanaca zbog nuspojava lijekova. Jedini način da možete to zakočiti je zapravo poznati genotip svakog pacijenta. I to je ta personalizirana medicina o kojoj govorim. Imaju li naši vrhunski liječnici ugled kakav zaslužuju? To smo vas pitali, poštovani gledatelji, večeras na našoj stranici na Facebooku. Pogledajmo neke od komentara. Ivan Bandić: ništa oni nemaju naspram onoga što su i koja čuda čine. U državi u kojoj je ugledni jedan političar koji je opljačkao milijuna od vrhunskog liječnika koji je napravio par stotina transplantacija, nema nam boljitka. Slobodan Šarić: gospodo, naši liječnici imaju ugled u svijetu kao malo koji, no naš sustav u medicini je ravan nuli, što znači od nesposobnog ministra do miješanja politike u struku. Već danas imate dokaz miješanja političara da se ne bi smijenila rodica, sve rečeno. Mirko Amidžić: našim liječnicima i sestrama svaka čast, teški uvjeti u kojima rade, plaće, ugledni blizu onome koji zaslužuju. Ovom prilikom velika zahvala mađioničarima, kardiolozima iz Osijeka. Jakša Tomić: žalosna istina da su naši liječnici u vlastitoj državi zanemareni, dok su širom svijeta cijenjeni i poštovani kao vrsni stručnjaci. Mladen Ruta: srećom u životu nisam imao previše doticaja s našim zdravstvom, imao sam nešto operacija, obavio sam ih sve kod nas imajući puno povjerenja u naše liječnike. U ovom trenutku imam osjećaj da javno zdravstvo kod nas ima znanje, a privatno modernu opremu. Hvala svima u zdravstvu što paze na nas. Ana Godanj: stvarno neki čine čuda i velika hvala za to, ali nažalost ima i onih koji imaju privatne klinike ili samo rade u njima i to se u bolnicama vidi. Općenito mislim da se puno državnog prelilo u privatno i tu je problem na kojem hitno treba raditi. Ministar spava duboki san, nažalost. Marija Marina Sevčik: u svakoj branši treba odvojiti žito od kukolja, tada se može generalizirati. Trenutno ističu se pojedinci koji se veoma trude, imaju rezultate, ali su zanemareni prvo od struke, a onda i od države. Još dva komentara. Nena Kereš: mislim da je generalizacija problem jer ima vrhunskih liječnika i onih koji su promašili zanimanje i tu vidim problem. Zaista ih treba plaćati po učinku. Suza Babić: kod nas nitko nema ugled kakav zaslužuje, cijela nacija nema ugled, za to su krivi mainstream mediji koje uglavnom pišu i prikazuju negativne stvari. Različiti komentari večeras. Zaista, nisam vas pitao, ali pričalo se o tome. Schumacher, jeste li bili angažirani u liječenju Schumachera? Gledajte, eksponiranje bilo kojeg pacijenta, to nije primjereno liječničkom ponašanju, jel da? Prema tome, ja bi se tu suzdržao od komentara. I kogod je to prvo pisao, pogriješio je. To se ne radi, razumijete? To ljudi, liječnici u svijetu to ne rade. Pa ne bi onda ni to komentirao. Jel da? Mainstream mediji. Kratki komentar možda na Facebook. Pa čujte, očito je da hrvatski građani imaju veliko povjerenje, apsolutno opravdano, u liječnike. Naš šestor ovdje prezentiramo jednu manjinu, ja gdje god dođem, od Njemačke, od Amerike, od Japana, svakdje imate hrvatske liječnike. Mislim da su oni ponos hrvatskog društva, zaslužuju ugled. Mislim da ga imaju u očima ljudi. To je puno važnije nego imati u očima politike ili nekog drugog. I mene osobno čini ponosno što sam hrvatski liječnik. Hvala vam puno, dragi gosti, što ste večeras bili u Otvorenom, što ste podijelili ova pozitivna iskustva, ove velike uspjehe što se tiče medicine u Hrvatskoj, ali i u svijetu. Ili možda još ima neko čudo koje se priprema ovih dana? A još je pod embargom, kako mi to kažemo. Dobro, svi šute, onda ćemo tome izvještavati kad dođe vrijeme. Imaćete, evo reću vam, to je tajna, možda za mjesec dana izlazi publikacija umjetnoj inteligenciji prijave farmakogenomike. Dakle, jedan potpuno novi koncept u pripremi liječenja pacijenta i praćenja učinaka terapije nakon liječenja. Koncept umjetne inteligencije. Ok, a ostale slučaje ćemo pratiti i bit ćemo ponosni na vas. Hvala vam puno još jedan put. Hvala vam, poštovani gledatelji, što ste bili uz Otvoreno. Gledajte nas sutra u isto vrijeme. Ugodan nastavak večeri. Doviđenja.